Hvaljen Isus. I Marija. Šta će sad reći? Nema uvijek. Neko jutro vraćao sam se u samostan i naiđe na jednom stipu pijano, da ne može biti pijani i kaže mu stipa, moraš se obratiti. A on mi kaže, evo je pater Ivane, kasno je za obraćenje. A ja njemu onako blesao odgovorim, Sipa, nije nikada kasno, još ima vremena. On odmah kaže, veličasno, dobro se rekao, još ima vremena, neću se obratiti. Braćo i sestre, ja se nadam da se shvatili ovih dana da je zaista vrijeme za obraćanje. Stavili smo ovu duhovnu obnovu na temu obrati se i vjeruj evanđelju. Što je to duhovna obnova, objasnio sam vam, sad ću vam reći sasvim kratko da shvatite što bi to trebala biti duhovna obnova. Duhovna obnova je zapravo samo jedno, prihvatiti ozbiljno riječ Božju. Evo, to je duhovna obnova. I kad ti čuješ jednu jedinu Isusovu riječ, obrati se vjeruj evanđelju, i kad ti to primjeniš na sebe, to je duhovna obnova. Kad ti kreneš Isusovim putem, to je to. Nema filozofiranja, nema mudrovanja. Naš problem je taj što mi jako mnogo mudrujemo i filozofiramo. I onda mislimo da ta Isusova riječ nije za nas danas, da nije za naše vrijeme, da je drugo vrijeme, drugačije, moderno. Ili kao ovaj moj Stipa, veličast ima još vremena za obraćanje. I onda odgađamo i ono se nikada ne dogodi. I pokušao sam vam ovih dana pokazati koliko je važno biti pažljiv na Božju riječ. Ona je bitna za našu vjeru. Ti kao kršćanin katolik moraš znati što vjeruješ. Ti moraš znati što Božja riječ kaže. Nemamo pravo na luksuz da ne poznajemo Sveto pismo ili Novi Zavjet. Nemamo pravo na takav luksuz da smo nemarni za Božju riječ. Jer za tu riječ Isus je dao život. Jer je tu riječ shvaćao ozbiljno. I ako želiš biti vjernik, pošten, odgovoran, odrastao kršćanin, ako se ne želiš igrati vjere i s vjerom, tada smo pozvani u jednostavnosti srca prihvaćati Božju riječ. Prema tome vidite, mi svaki dan možemo i moramo imati obnovu. Mi svaki dan možemo i moramo živjeti od Božje riječi. Ona se ne živi samo nedjeljom ili neki samo na Uskrs ili neki samo za Božić. Jedan moj župljanin jako se iznenadio i kaže mi, pater Ivane, čudnovato, kad god ja dođem u crkvu, uvijek su borovi. Ništa, niste shvatili. On samo za Božić dolazi. A okej, okay, a zašto se ne smijete? Smije se u crkvi smijati. Dakle, nije kršćanstvo samo za Božić. Vjera je način života, stil života. Vjera je prihvaćanje Isusovog modela života. To je vjera. To znači i obitelj.
i na radnom mjestu, i u crkvi, zajednici, ima čak i u slobodno vrijeme. Ne mogu ja u slobodno vrijeme raditi sve. Pa imam slobodan vikend, pa se napiti, pa se drogirati ili nešto drugo. Ti si kršćanin, ja sam kršćanin i kad spavam i kad sam budan. I pozvan sam živjeti od Božje riječi. Kad se vratimo današnjim čitanjima, imamo mnogo misli, važnih poruka. Evo, krenut ćemo redom, barem neke dotaknuti ili istaknuti kako smo to čuli danas u čitanju. Petar dolazi u kuću jednoga poganina Kornelija. Taj Kornelije želio čuti što Bog ima poručiti njegovom životu. I kad je Petar stupio u njegovu kuću, prva riječ koju je Kornelije rekao bila je, znate koja? On je skupio svoju obitelj i prijatelje i rekao je ovako Petru. Evo nas tu da čujemo što nam ima reći Gospodin. Oni su bili pripravni na srca čuti riječ Božju, ma na što god ih poziva. Oni su bili spremni prihvatiti sve. Nisu bili računđi. Ajde ja ću sad čuti, pa ću ja ocijeniti, hoću prihvatiti 1%, 2% ili ništa. Oni su bili spremni prihvatiti sve što Bog preko Petra bude rekao. I kad je Petar govorio, mi imamo skraćeni tekst koji smo čuli, a govorio mi je o Isusu Kristu. Petar im je navijestio što je Isus činio i govorio. Oni su onako nekršteni, upijali u sebe tu Božju riječ i vjerovali su. I još nekršteni primili su Duha Svetoga i počeli su govoriti, kaže pisac Djela apostolskih, drugim jezicima. Tim govorom su slavili Boga. Drugi jezici, to je dar Boži, dar Duha Svetoga, dar molitve. Jedan specifičan oblik molitve. To nije ni njemački, ni hrvatski, ni grčki, ni kineski, nego Boži dar, Boži govor, Boža riječ. Nešto se izvanredno dogodilo. Isto ono što se Petru dogodilo kad je on primio Duha Svetoga na dan Pedesetnice. Petar je bio šokiran i iznenađen govoreći, pa može li tko uskratiti vodu da se ne krste ovi koji su primili Duha Svetoga isto kao i mi kad smo povjerovali. I ta rijeka vjere teče do danas. Nešto od manifestacije Duha Svetoga, hvala Bogu, smijemo to reći sa zahvalnošću, imali ste prilike vidjeti sinoć u vrijeme klanja. Nije ljudima koji su bili na podu bilo slabo, nego su počivali u Duhu. Božja snaga ih je stavila na pod. Ne sami sebi. Bog djeluje i danas. Bog je uvijek isti. Bog se ne mijenja.